Početkom listopada 2000. godine okupila se skupina zaljubljenika u folklor s ciljem osnivanja kulturno-umjetničkog društva u Čepinu. Predloženo je da KUD dobije ime po nekadašnjem čepinskom plemenitašu Ivanu Kapistanu Adamoviću. I tu počinje naša priča. Društvo je danas pokretač kulturnog i zabavnog života u Čepinu. S ponosom se svrstava uz bok najboljim društvima u Hrvatskoj i kao takav najbolje promotor Čepina i slavonskog kraja. Tijekom godine organiziramo brojne manifestacije. Adventska priredba Čepinu na dar, Čepinsko čijalo, prikaz običaja čijanja perja, uskršnje igre, događaj za najmlađe stanovnike Čepina, te na kraju Čepinski suncokret, središnja manifestacija koja za društvo predstavlja krunu godišnjeg rada. U radu društva aktivno sudjeluje više od 100 zaljubljenika u pjesmu, ples i tradiciju, a podijeljeni smo u nekoliko sekcija. Dječja folklorna grupa broji oko 30 članova predškolske i školske dobi. Djeca na folklornoj grupi mlađoj uče stare i pomalo zaboravljene plesove i igre naših krajeva kako bi bili sigurni da će očuvati tradiciju i da to neće otići u zaborav. Uče kako su se naši stari oblačili, govorili, kako su se družili na takozvanim drumovima i sokacima, pa nastojimo očuvati tu tradiciju našeg folklora u današnjem modernom dobu. Sekcija koja je najistorenija i koja najviše djeluje i koja se najviše pokazuje je odrasla sekcija ili reprezentativna sekcija ili A grupa, kako god to hoćemo nazvati. Mi u svom radu pokazujemo dakle folklor iz više regija, naravno naglasak je na folkloru Slavonije i Baranje. Isto tako imamo koreografije koje su iz drugih krajeva Republike Hrvatske. Ja mogu reći da društvo i A sekcija djeluje vrlo kvalitetno, imamo veliki broj članova, dakle preko 50 članova koji aktivno sudjeluju u radu, redovito na probama i na svim nastupima mogu reći da su na vrlo visokom nivou i da svi nastupi su dakle ogledalo rada, upornog rada i kontinuiranog rada koji se evo već niz godina je u društvu aktivan. Tamburaška sekcija broji 10 članova koji velikim trudom i radom prate obje plesne skupine. Ova naša sekcija neizostavni je dio svake zabave kako na gostovanjima, tako i na svim našim domaćim družinama. Jedna od najvrednijih sekcija u društvu je sekcija vezilja. Radimo se najviše tehnikom zlatoveza, obnavljamo marame, pregače, šamije i sve druge stvari koje su nam potrebne pri KUD-u. Mnogi su prekrasni broševi, slike i razni drugi suveniri proizašli iz ruku naših vrijednih žena. Od osnutka KUD-a našeg je davne 2000. godine veliki broj članova KUD-a, među njima je još ostalo nas 20 starih članova. To je uglavnom ekipa koja je i započela kad je KUD 2000. godine započeo sa radom i koji su kroz svih ovih 15 godina dobrim dijelom aktivno sudjelovali, a sada u zadnje vrijeme se okupljaju sa zadovoljstvom kada se za to ukaže potreba, kako u pomaganju poslova, tako i u manifestacijama koje se priđuju tijekom cijele godine.